Dobar vam večer. Nakon jučerašnjeg razmjerno toplog, današnji je dan bio svježi i uz mjestimičnu kišu ponegdje i 20 litara po četvornom metru. I sunca i kiše bit će i sljedeći dana, izmjenjivat će se i toplije i malo svježije vrijeme. Nestabilna atmosfera iznad naših predjela posljedica je kruženja vlažnog i nestabilnog zraka u sklopu visinske ciklone, čije je oblačni vrtlog lijepo vidljiv na ovoj satelitskoj snimci. U prizemnom polju tlaka ni sutra iznad naših predjela neće biti vidljivih poremećaja. Plitka ciklona odmiče na istok, a nova sa zapada na vrijeme u našim predjelima utjecat će u nedjelju. Tako će sutra vrijeme biti malo stabilnije, pa u istočnoj Hrvatskoj može još samo tijekom noći i rano ujutro mjestimice biti kiše. Ujutro je ponegdje moguća magla, a danju će biti djelomice ili pretežno sunčano. Vjetar će biti slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. Temperatura ujutro od 8 do 12, danju od 20 do 22 stupnja. Obilje sunca bit će prije podne u središnjoj Hrvatskoj nakon mjestimične kratkotrajne magle. Poslije podne će oblaka biti sve više, a navečer će mjestimice biti i kiše, najprije na karlovačkom i sisačkom području. Zapuhat će slab do umjeren jugozapadnjak, pa će nakon svježijeg jutra danju biti toplije nego danas. Na sjevernom Jadranu i u Gorskoj Hrvatskoj bit će promjenjivo oblačno, ujutro sa sunčanim razdobljima. Mjestimične kiše već bi prije podne moglo biti ponegdje u Istri, a zatim će se poslije podne i osobito potkraj dana oborine proširiti na cijelo područje. U Gorju će puhati povremeno umjeren jugozapadnjak, a na moru će okrenuti na jugo koje će postupno jačati. Jutro će u Gorju biti prohladno, dok će dnevna temperatura biti većinom od 17 do 20 stupnjeva. Promjenjivo će biti i u Dalmaciji, prije podne sunčanije, poslije podne oblačnije uz mjestimičnu kišu ili poneki pljusak s grmljavinom. Vjetar većinom slab, samo će na otvorenome moru potkraj dana biti jakog juga. Na jugu će prevladavati sunčano, iako poslije podne nije isključen kakav kratkotrajan pljusak. Jutarnja će temperatura biti od 10 u unutrašnjosti do 14 na otocima, a dnevna oko 20 ili 21 stupanj. U nedjelju umjereno do znatno oblačno, a osobito prije podne povremeno će biti kiše, mjestimice i obilnije. Uz povremeno umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar, danju će posvuda osvježiti. U ponedjeljak toplije, ali i dalje promjenjivo, ponegdje još uz pljuskove. Većinom suho, djelomice sunčano, ali osjetno svježije, bit će utorak. Na Jadranu će najviše kiše biti u noći na nedjelju i nedjelju prije podne, a mogući su i obilniji pljuskovi i grmljavina. Vjetar će okrenuti na sjeverni i sjeverozapadni. Posve stabilno neće biti ni u prvim danima sljedećeg tjedna, pa su pljuskovi mogući i u ponedjeljak i u utorak. U ponedjeljak će biti malo toplije, no s jačanjem sjevernog i sjeverozapadnog vjetra utorak će zahladnjeti, pa bi u srijedu moglo biti jutarnjeg mraza. No o tome više sljedećih dana. Ugodan vam nastavak večeri.